Prije svega bih htio da vas pozdravim sve. Što se tiče utakmice i ovih dana prije utakmice, mislim da je moja ekipa trenirala dobro, nemamo nekih većih problema. Vidjet ćemo, još dva treninga su ostala do utakmice u nedjelju. Jadranski derbi sigurno je jedna izuzetno značajna utakmica za nas, ali jedna utakmica koja ništa neće riješiti. Utakmica koja nosi 3 boda, kao što je nosila i prethodna utakmica protiv Šibenika. Daćemo sve od sebe, maksimalno smo koncentrirani i uz pomoć svojih navijača daćemo sve od sebe da iako je 7., 8. kolo, da ostanemo na poziciji koju smo sad. Hvala treneru. Evo vam nekoliko riječi za utakmicu protiv Hajduka. Hvala, očekivanja. Pa ništa, ja mislim da smo spremni i da svi znamo šta derbi znači ovom klubu i našim navijačima i sigurno da ćemo dati maksimum da 3 boda ostanu na Rujevici i da i dobro dajemo naše navijače. Hvala, može pitanja. Evo treneru, igrači i treneri često govore pripremamo se za tu utakmicu kao za svaku drugu utakmicu. Ovo je ipak malo specifičnija utakmica, poseban naboj, ulog. Jesu li pripreme bile ipak nešto drugačije? Koliko je važan taj psihološki element u pripremi i postoji li određeni pritisak? Pa gledajte, da nema tog pritiska, sigurno da ne bi, laganog ili kako se kaže, sigurno da ne bi bilo jednostavno, ponekad je i pritisak dobar. Moji igrači su igrali ovakve utakmice i prije, dosta njih i prošle sezone i prije toga. Derbi, ja mislim da što se tiče nas i neke pripreme velike, mi ćemo napraviti sve kao i svaku utakmicu. Ali očekujemo od njih taj jedan veći impuls, s obzirom da je derbi, da vam dolazi isto ekipa, jedna koja je prva na tablici, koja ima dobrog trenera, koja ima iskusne igrače, Rakitić, Krovinović, Livaja, Uremović. Mislim da je njima to dovoljan motiv pred našim navijačima gdje će biti pun stadion. Ponavljam, isto smo se pripremali s tim da ja računam da će moji igrači biti još više, kako da kažem, još više spremni, još više željni i pred svojim navijačima dati još više za dobar rezultat. Očekujete li sadržajno sličnu utakmicu, možda kao Maksimiru, gdje biste vi bili u ulozi Dinama? Hajduk se branio u početku u nekom srednjem, niskom bloku, ili? Pa vidjet ćemo, gledali smo tu utakmicu, na kraju Dinamo imao i nekoliko prilika za izjednačenje. Utakmica je jedna ta koja je došla posle pauze, gdje su Dinamo igrači bili, nisu bili sa timom, nisu trenirali, gdje se Hajduk predstavio odlično, gdje su djelovali kompaktno kao momčad. Kako god da izađu, mi ćemo biti spremni. I ako nas napadnu i ako budu u srednjem bloku, mi ćemo biti spremni. Kako ste inače vidjeli Hajduk ove sezone? Dosta promjenjivo igra. Nije toliko uvjerljiv koliko tablica pokazuje. Pa na kraju kad pogledaš, tablica je najbitnija. Kad se završi, što je rekao jedan moj trener, kad napraviš završni račun na kraju godine ili polu godine, tačno si tamo. Mislim da s novim trenerom i ovo što sam ih pogledao utakmice, da mi djeluju dosta kao tim. Djeluju kao tim više nego ovih prethodnih, ove prošle ili pretprošle sezone što sam ih ja pratio. Mislim da djeluju kao tim. Gosti su pokazali da su najopasniji preko tih dugih lopti iza zadnje linije ili preko tih Rakitićevih dijagonala. Kako to braniti? Pa, slažem se. Pričamo o Rakitiću koji je klasan igrač. Rade dosta te stvari. On dosta igra te duge lopte na Livaju i na svoje napadače. Ali probat ćemo mu sutra onemogućiti te stvari i da bude što manje prostora za njega i za ostale igrače Hajduka da mogu igrati prema naprijed.
Amre, došli ste ovaj, dosta kasno, odmah su vas bacili u vatru, kako to fizički ponosite, jeste spremni nego kad ste pred mjesec dana došli? Pa dobro, sigurno da dugo nisam vremena igrao, ali kao i svaki drugi igrač, ja sam profesionalac i morao sam trenirati dodatno da bi ostao u nekoj formi. Sigurno da mi fali utakmica, ali evo, dižem se kroz svaku novu utakmicu i sigurno da sam spreman. Spreman da očekujem derbi. Dosta se puno od vas očekuje u sredini da to posložite, da preuzmete i neku odgovornost i iskustvom. Pa dobro, sigurno da imam dosta iskustva, ne bježim od odgovornosti, sigurno da želim da preuzmem odgovornost i da pomognem ovim mladim dečkima svojim iskustvom i svojim dobrim igrama i naravno, tu sam na raspolaganju za svaku utakmicu i šta god trener da odluči, ja sam tu. Kakva su vaša iskustva protiv gostiju? Pa sigurno uvijek kad smo igrali protiv njih, bila je teška utakmica, nije neke lijepe igre bilo jer takve utakmice se ne igraju, takve utakmice se pobjeđuju i sigurno da će biti fight, ali mi smo spremni na sve. Evo, treneru, rekli ste da ova utakmica ništa neće odlučiti, naravno tek je početak sezone, ali ona momčad koja pobjedi, ako pobjedi jedna, vjerovatno će dobiti dobru energiju za nastavak sezone, zamašnjak, za dalje. Slažem se s vama, bit će sigurno u prednosti i nastavit će niz nepobjedivosti, što će mnogo značiti za iduće utakmice. Opet ponavljam, ja se nadam da će to biti naš tim, moj tim i da ćemo ostati na mjestu kojem smo sad. Rekli ste da vam Hajduk izgleda više sad kao momčad, ali dojam je nas koji ovako pratimo medijski da vi bolje izgledate kao momčad, a da se Hajduk i dalje previše oslanja na Livaju. Pa mi smo neke stvari unaprijedili i u nekim stvarima smo izuzetno dobri. Neke stvari još moramo nadograditi da bi bili onako kako ja želim, ali slažem se s vama, na dobrom smo putu i u ovim zadnjim utakmicama smo djelovali kako približno onome kako bih ja htio. Imate li nekih dvojbi, razmišljanja za oko udarnog sastava? S obzirom da imamo dobar tim, imamo baš dobar tim, da imamo 20 igrača, svi igrači su u konkurenciji, imamo još dva treninga, vidjet ćemo kako će biti na ova dva treninga, kako će se pokazati. Što se tiče sastava, još nismo odlučili, vidjet ćemo ova dva treninga i vidjet ćemo da li će biti svi spremni. Vi imate dobra, lijepa iskustva iz jadranskih derbija, kao jeste. Igrač. Pa imam dobrih iskustava i imaju i ovi igrači koji su igrali prošle godine tu s nama, imali su, ja mislim, 3 pobjede, jedno strašno iskustvo i jedan lijep osjećaj. Kažem, napravit ćemo sve da u nedjelju naveče ponovimo to. Amere, koliko je bitan ambijent, podrška s tribina, utakmice Rijeke i Hajduka uvijek su nekako pod još većim nabojem nego kad dolazi Dinamo. Pa slažem se sigurno da je onaj podrška naših navijača koji su na 12 igrač, sigurno da nam to znači i da su nam vjetar u leđa i nadam se da će i u nedjelju onaj takav ambijent biti, da će nas podržati svih 90 minuta i na kraju da ćemo zajedno slaviti. Hvala. Ako nam više pitanja.